Prema procjenama koje su iznijeli organizatori, svake godine u Hrvatskoj oko 1500 žena prođe kroz spontani pobačaj, dok se još između 300 i 400 obitelji suoči s teškim prenatalnim dijagnozama tijekom trudnoće. Na simpoziju su se okupili liječnici, psiholozi, pravnici i predstavnici udruga kako bi raspravili medicinske, psihološke i društvene aspekte takvih iskustava te mogućnosti bolje institucionalne podrške roditeljima. Simpozij o o ženama koje prolaze kroz gubitak djeteta vezano za spontani pobačaj i za teške prenatalne dijagnoze. Odgovor je na činjenicu da u Hrvatskoj ima oko 1500 žena svake godine koje prođu teško iskustvo spontanog pobačaja, oko još 300 do 400 žena kojima se njihovi djeci postave teške prenatalne dijagnoze i da su te žene u stvari sa svojim trpljenjem, sa svojim potrebama najrazličitijim vezanom za stručnu potporu, duhovnu, psihološku, financijsku, ali isto tako potporu vezano za njihovo tugovanje, potpuno nevidljivo u ovom društvu. Mi svake godine imamo oko 3.500 žena koje se razbole od karcinoma dojke, o tome hvala Bogu puno razgovaramo i njima puno pomažemo, ali ove žene s ovim iskustvom su društvu gotovo nevidljive. I ovaj simpozij je naš odgovor na taj problem i želja da u suradnji sa liječnicima, sa strukom stvorimo protokole koji će tim ženama pomagati u stvarnom vremenu i pružiti im onu potporu na koje one imaju pravo. Program simpozija uključivao je stručna predavanja i okrugle stolove na kojima su sudionici raspravljali o medicinskoj praksi, psihološkoj podršci i mogućnostima unapređenja skrbi za obitelji koje prolaze kroz gubitak trudnoće ili teške prenatalne dijagnoze.